Mi smo od strane grada danas odlučili u miru i dostojanstveno obilježiti obljetnicu. Poslali smo poziv cijelom državnom vrhu da dođe u Glinu, da u miru zapali svijeće u znak i sjećanje na petero poginulih sugrađana. Žao mi je što cijeli državni vrh nije danas posjetio Glinu i danas želim posvetiti dan upravo poginulim sugrađanima. Za sva pitanja o obnovi, tempu i dinamici možemo ostaviti sve druge dane, a danas sjetiti se sugrađana i nadati se da će obnova krenuti što prije i da ćemo na proljeće postati veliko gradilište, jer ako na proljeće i Glina i Banovina ne postane veliko gradilište, kao što je rečeno i malo prije, Glina je grad koji živi, koji ima svoju budućnost, ali uz podršku države nećemo biti uspješni u tome. Zato bih volio u budućnosti u Glini vidjeti i predsjednika i premijera zajedno, jer ovo pitanje i pitanje stanja grada Gline, ne samo nakon potresa, nego i zadnjih 20 godina nadilazi razmjere i resurse grada i potreba nam je pomoć države, kompletnog državnog vrha i zajednički stav.